odlukom jednoglasnom ocjenjivačkog suda za najuspješniju momčad 2014. u Širokom Brijegu proglašen je Šahovski klub Široki Brijeg. Priznanje će primiti internacionalni majstor Željko Bogut, kapetan pobjedničke momčadi i sam dvostruki prvak Bosne i Hercegovine. Šahovski klub Široki Brijeg osnovan je 1996. godine. Odmah po osnivanju Šahovski klub Široki Brijeg postaje članom Šahovskog saveza Herceg Bosne i za kratko vrijeme, zahvaljujući bogatim programskim aktivnostima, postaje jedan od najaktivnijih članova saveza. Godišnje program rada kluba obuhvaća sljedeće aktivnosti. Prvenstvo kluba za seniore, žene i juniore, otvoreno prvenstvo Širokog Brijega, prvenstva škola, uskrsni turnir, simultanke, brzopotezni turniri, božićni turnir, sudjelovanje na kupu Šahovskog saveza Herceg Bosne, sudjelovanje u prvoj ligi Šahovskog saveza Herceg Bosne, sudjelovanje u premijer ligi BiH. Pored ovih aktivnosti, članovi kluba sudjelovali su na mnogim ekipnim i pojedinačnim međunarodnim natjecanjima. Uz natjecateljske aktivnosti kluba održava se škola šaka za različite uzraste. Klub ima dobru suradnju sa osnovnim i srednjim školama, a rezultat su mnogobrojni nastupi i osvojena prva mjesta na školskim natjecanjima u organizaciji Šakovskog saveza Herceg Bosne i županijskim igrama. Najvažniji ekipni uspjesi Šakovskog kluba su pobjednici ukupno 8 kup natjecanja Šakovskog saveza Herceg Bosne za seniore i 2 kup natjecanja za žene. Prvaci Bosne i Hercegovine, pobjednici Premier Lige BiH za 2012. i 2014. godinu. Prvaci Šakovskog saveza Herceg Bosne 2003. godine. Sudjelovali su kao predstavnici BiH na 3 kupa europskih klubova 2006. u Austriji, 2008. u Grčkoj i 2012. godine u Izraelu. Poseban događaj koji Široki Brijeg promovirao na međunarodnoj šahovskoj mapi je simultanka bivšeg svjetskog šahovskog prvaka Garija Kasparova 2010. godine. Članovi kluba koji su ostvarili priznate šahovske rezultate u seniorskoj konkurenciji su Željko Bogut, Ivan Galić, Aleksandra Dimitrijević, Ante Brkić, Vladan Palac, Bojan Kurajica i Milan Bukić. Najbolje seniorske rezultate ostvarili su Jure Matijević, Domagoj Bošnjak, Dario Sesar, Ante Šaravanja, Ivan Matijević, Antonija Bošnjak i Marijana Bošnjak. Šakovski klub Široki Brijeg imao je od osnivanja do danas samo 2 predsjednika, dr. Vlatko Krešić od 1996. do 1998. godine i Blago Vukoja od 1998. do danas. Najvažniji sponzori kluba su građevinsko poduzeće Herin Široki Brijeg gospodina Vladislav Bevanda i gradonačelnik Širokog Brijega gospodin Miro Kraljević, na čemu šakisti iskreno zahvaljuju i ovom prigodom. Premijer Liga BiH utemeljena je 2002. godine i u njoj nastupa samo 10 najboljih klubova u BiH, a po kvaliteti igrača smatrala se jednom od najkvalitetnijih u Europi. Šakovski klub Široki Brijeg pobjednik je Premijer Lige BiH za 2014. godinu, a natjecanje je bilo od 7. do 15. lipnja 2014. godine u Neumu. Drugoplasirana je bila ekipa Šakovskog kluba Bosna i Sarajeva, inače četvrostruki prvaci Europe i višestruki prvaci BiH. Za pobjedničku ekipu Širokog Brijega nastupili su Željko Bogut, Vladan Palac, Ante Brkić, Bojan Kurajica, Aleksandra Dimitrijević, Milan Vukić i Blago Vukoja. Najuspješnija momčad Širokog Brijega za 2014. godinu, Šahovski klub Široki Brijeg. Za najuspješnija